Radilo se o jednoj djevojci koja je pozlilo, ona je sad dobra. Da se ovaj plemeniti i brižni postupak liječnika Dragana Primorca dogodio u bilo koje drugo vrijeme i na nekom drugom mjestu, većina razboritih ljudi na to bi gledala s velikim odobravanjem i neospornim simpatijama. No uzme li se u obzir da predsjednički kandidat, a ne liječnik, Dragan Primorac nikada ranije nije viđen u Sesvetskoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog i da su na njegov junački čin čekale unaprijed pripremljene kamere, sve je naravno izazvalo opravdanu sumnju i neskriveni prezir prema mogućoj predizbornoj manipulaciji. Ne samo nazočnih vjernika, već i velikog dijela hrvatske javnosti koja ne voli zlouporabu vjere i crkve u političke svrhe. Vidim da se snimili. Na sličan način na koji je predsjednički kandidat Plenkovićevog HDZ-a, Penavinog DP-a i neformalno Pupovčevog SDSS-a pomogao trudnici tijekom nedjeljne svete mise, ekstremno lijevi gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević u izborno vrijeme prije 3,5 godine pomogao je jednoj starici kada joj je pozlilo u tramvaju Zeta. Mislim da ste doznali o čemu je riječ. Vidim da se snimili. Vjerujem da je gospođa dobro. Ona je sad dobra. I dok je Tomaševićeva gesta javno već dovedena u pitanje, slučaj humanog liječnika Primorca tek treba dobiti konačni epilog. Jer su sve glasnija šaputanja o tome da trudnica kojoj je pozlilo u Sesvetama ima člansku iskaznicu HDZ-a, stranke čiji je Primorac predsjednički kandidat. Prvi dan adventa, mir, dobro. O tome da crkvu ne treba zloupotrebljavati u propagandne svrhe takozvanih političkih elita pukvicuje Plenkoviću i pratećoj sviti u Kninu na dan pobjede svojedobno očitao pošteni gvardijan. Molim sve da prekinemo takvu praksu, jer upravo su nam u prvom redu branitelji omogućili da slavimo ovaj dan. Želio bih da proslava Oluje bude spontano svenarodno veselje bez ikakvih velikih ograda i podijeljenosti. Problem predsjedničkog kandidata Dragana Primorca tim je veći što u crkvu dolazi kao svojevrsni obraćenik, s obzirom na neospornu činjenicu da se pred sam slom Titove Jugoslavije, kada su pametniji od njega već bježali iz nje, učlanio u komunističku partiju. A njezina se politika temeljila upravo na borbi protiv Boga, ubojstvima i progonu svećenika, časnih sestara i hrvatskih vjernika, te zločinačkom trovanju blaženog i uskoro svetog Alojzija Stepinca. Nada i radost.